Bože, u pomoćni priteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Ti mužu vrli uzorni, mi radosno ti pjevamo i u tebi se divimo svim Božim silnim dijelima, jer Krist, naš vječni svećenik, rod ljudski s ocem izmiri, u novome on savezu, mir svemu svijetu podari, tim darom sveće postade i ti spasenja službenik, da Bogu daješ pohvale, a Boži život ljudima. Na čas se dignut kraljevsku, da budeš riječju dijelima, svećenik, žrtva, učitelj u kršćanskome narodu, a sad iz Božje kraljevstva pohitaj crkvi u pomoć, da uvijek stado Kristovo na sočne hrli pašnjake, sva slava trojstvu presvetom, darivatelju dara svih, što tebe slugu marljiva nebeskom slavom okroni. Amen. Gospodin siromaha gleda. Gospodinu se utječem, zašto dakle govorite duši mojoj, odleti u goru kao ptica. Gle, bezbožnici već luk napeše, za tetivu strilu zapeše, da ispotaje ustrile pravednika. Kad su temelji uzljuljani, što da učini pravednik? Gospodin je u svom svetom hramu. Gospodin na nebeskom sjedi pristolju. Oči njegove motre, vijeđama proniče sinove ljudske. Gospodin proniče pravedna i nepravedna. izna zna duše, mrzi silnika. Na grešnike će izlit žeravoj sumpor. Vjetar ognjeni bit će dio njine sudbine pravedan je gospodin i pravednost ljubi. Čestiti će gledat lice njegovo. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen. Gospodin siromaha gleda. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. Gospodine, tko smije prebivati u šatoru Tvome? Tko li stanovati na svetoj gori Tvojoj? Ona je samo tko živi čestito, koji čini pravicu i istinu iz srca zbori i ne kleveće jezikom, koji bližnjem zlane nanosi i ne sramoti susjeda svoga, koji iz prezire, a poštuje one što se boje gospodina, koji se zaklinje prijatelju, a ne krši prisege i ne daje novca na lihvu i ne prima mita protiv nedužna, tko tako čini, pokolebac se neće dovijeka. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Blago čistima srcem, oni će Boga gledati. U Sinu svome izabrana zbog za posinstvo. Blagoslovljen Bog i Otac Gospodina našega Isusa Krista, On koji nas blagoslovi svakim blagoslovom duhovnim, u nebesima u Kristu. Tako u njemu na sebi izabra prije postanka svijeta, da budemo sveti i neporočni pred njim. U ljubavi nas predodredi za posinstvo, za sebe, po Isusu Kristu, prema dobrohotnosti svoje volje, na hvalu slave svoje milosti. Njome nas zamilova u ljubljenome, u kome njegovom krvlju imamo otkupljenje, otpuštenje pristupa, o bogatstvu njegove milosti, nju preobilno u nas uli, zajedno sa svom mudrošću i razumijevanjem, obznaniši nam otajstvo svoje volje, po dobrohotnom naumu svojem, što ga prije u njemu zasnova, da se provede punina vremena, uglaviti u Kristu sve na nebesima i na zemlji, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. U sinu svome izabra zbog za poslijstvo. Kratko čitanje iz prve Petroje poslanice. Starješine dakle među vama opominjem, ja su starješina i svjedo Kristovih patnja, a zato i zajedničar slave koja se ima očitovati. Pasite povjereno vam stado Božje, nadgledajte ga, ne prisilno nego dragovoljno, po Božju, ne radi prljava dobitka, nego oduševljeno, i ne kao gospodari baštine, nego kao uzori stada, pa kad se pojavi nadpastir, primit ćete neuveli vijenac slave. Ovo je ljubitelj svoje braće koji se mnogo moli za narod, ovo je ljubitelj svoje braće koji se mnogo moli za narod, i život svoj daje za braću svoju koji se mnogo moli za narod, Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, ovo je ljubite svoje braće koji se mnogo moli za narod. Ovo je onaj vjetni razumni sluga koga gospodar postavi nad svojim ukućanima da im izda hranu u pravo vrijeme. Veliča duša moja gospodina i klik će duh moj u Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje, oca će me evo, svi narašta zvati blaženom, jer velika mi dijela učini sve silni, sve to je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova, nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišene, silne zbaci s pristolja, a uzvisi neznatne, gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstu njegovu dovijeka, slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi na početku, tako je i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Ovo je onaj vjerni i razumni sluga koga gospodar postavi nad svojim ukućanima, da im izda hranu u pravo vrijeme. Hvalom proslavimo Krista koji je postao velikim svećenikom, da ljude kod Boga zagovara i ponizno ga zamolimo, spasi gospodine narod svoj. Ti si crku svoju obdario svetim i vrijedim upraviteljima, daj da se kršćani trajno raduju njihovu mudrom vodstvu. Spasi gospodine narod svoj. Kad su te sveti pastiri poput Mojsija molili, otpustio si grijehe narodu. Po njihovu zagoru neprestano posvećuje i čisti svoju crku. Spasi gospodine narod svoj. Svete si svoje pomazao posred braća i duha sin svoga dao. Ispuni duhom svetim sve upravitelje naroda. Spasi gospodine narod svoj. Ti si baština svetih pastira. Ne daj da bez tebe ostane itko od oni koji si krvlju svojom odkupio. Spasi gospodine narod svoj. Ti po pastirima crkve ovcama svojim daruješ život vječni, da ih nitko ne istegne iz ruke tvoje. Spasi pokojnike za koje si svoj život položio. Spasi gospodine narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak dan i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla pomolimo se. Bože svjetlosti vjernika i pastiru duša, ti si svetog pija u crkvi postavio da riječi upase i primjerom izgrađuje tvoje stado. Daj nam po njegovu zagovoru čuvati vjeru koju je naučavao i slijediti put koji je zacrtao. Po gospodinu našem Isusu Kristu, sinu Tvome, koji s tobom živi i kraljuje u jedinstvu duha svetoga, Bog pose vijeke vijekova. Amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni. Amen. Blagoslijemo gospodina. Bogu hvala.